gimnazije Andrija Okorovića pod vodstvom Mirjane Valentin Ban. Sada će nam iznijeti djelo Žana Anelija Antigona među šutjeti. Zašto ste mi to ispripovjedili? Ja sam vjerujem. Sreća. Kako će biti moja sreća? Kako će sretna žena postati mala Antigona? Kako će budalaštini ona morati činiti da svojim zubima otkriju mladić sreće? Vi kažete da je život tako lijep. Vi kažete da je život kao knjiga koju će uvijek voditi. Vi kažete da je život voda koju mladi ljudi nehaj napuštaju da teče kroz prst. Pitate me da volim Hemana? Da. Ja volim Hemana. Volim čvrst i mladog Hemana. Hemana koji mnogo zahtjeva kao i ja. Ali ako će vaša sreća, dragi Jurače, vaš život morati utjecati na njega. Ako Heman više ne mora predvijediti kad ja predvijedim. Ako više ne mora misliti da sam mrtva kad zakasnim samo 5 minuta. Ako on, pored mene, mora postati gospodin Heman, onda više ne volim Hemana. I vjerujte mi. Ja dobro znam šta vam govorim, ali vi me više ne razumijete jer vam govorim iz kraljevstva u kojoj vi više ne možete ući sa svojim gorama, svojim trgom. Smijem se, Kreonte. Smijem se jer odjednom vidim tebe s 15 godina. Imaš isto ovo nemoćno lice i misliš da se sve može. Život ti je samo podario visične boje na licu, pivu savu. Neću šutjeti, neću. Zašto želiš da šutim? Jer znaš da imam pravo. I misliš da ja u tvojim očima ne vidim da ti znaš da ja imam pravo, ali to sada nećeš priznati. Svi mi se gadite s tvojom svojom srećom, s tim svojim životom koji treba voljeti pod svaku cijenu. Ružna sam vam? Da. Jesam. I tada je postao lijep tek poslije. Kada je bio siguran da je zaista ubio svog oca i spavao sa svojom majkom. Ostalo je još tamo da zatvori oči, da ne vidi vas, ali za vaša jadna lica kandidata sreće. Svi ste vi ružni, čak i oni najljepši. Dobro si Kreonte rekao malo prije. Kuhar, imate lica kao kuhar. I ti bi kuhar u meni zapovjedio da šutim. Zaista misliš da možeš? Hajde, pozovite svoju stražu. Ja ću tamo čekati.